cijena energenata koji je, kao što vidite, globalni fenomen. Sa ovim učinkovito i značajno ublažavamo rast cijena plina i struje. Značajno, podcrtavamo. Znatno ublažavamo rast cijena hrane i drugih potrepština. Sveobuhvatno dotičemo sve slojeve društva. Ovaj je paket i univerzalan i solidaran, a posebno je usmjeren na najosjetljivije skupine stanovništva. On će pridonijeti po, ja bih rekao već, treći veliki put u našem mandatu i očuvanju radnih mjesta i kupovnoj moći naših građana. A ono što je posebno bitno, s obzirom da očekujemo rast BDP-a u prošloj godini, ja vjerujem da će se izaći s podacima za 10 dana, a vidjeli ste prognoze komisije, dakle za prošlu godinu imat ćemo rast dvoznamenkasti veći od 10%. Ovaj paket